Pa Vrbnik možemo reći da se razlikuje od ostalih mjesta na otoku Krku jer je specifičan po svojoj staroj jezgri. Ima neku dušu koju privlači posjetitelje, prošetat po starim ulicama, posjetit kulturne spomenike, ima puno crkava, nastojimo urediti mjesto, imaju gdje za sjest, za popit malo vina, žlahtine, posjetit galerijice ili tako nešto. I jednostavno vole doći tu jer nije toliko izvikano, nego je mir, tišina, ljudi su gostoljubivi i tako. Prvenstveno što se tiče otvorenih muzeja i galerija, imamo knjižnicu obitelji Vitezić, etno zbirku Nede Trinajstić i glagoljsku spomen tiskaru Blaža Baromića, Dragutina Parčića. Isto tako u Zvoniku imamo izložbu Vrbničke grafičke akademije. U Desetincu kraj crkve imamo izložbu slika Kapara, bratovštine iz 1323. godine. I u susjednoj prostoriji se nalaze kipovi Majke Božje. Isto tako nešto nakita i kamenih sjekira nađenih u Vrbniku i okolici iz 3. i 4. stoljeća prije Krista. Vrbnik je jedno vrlo posebno mjesto koje ima svoju publiku, mjesto koje nema masovnog turizma, ali ima jako puno šarma, ima i jako lijepih plaža koje nisu još toliko razvikane, ali su zaista za preporučiti, pa eto, dođite nam u svakom slučaju. Ima isto tako jednu jako zanimljivu i gastro ponudu. Evo, mi smo otvoreni već od 2003. godine i naša kuhinja se bazira na domaćim specijalitetima. Ja pozivam sve goste, ljude sa otoka da nas dođu posjetiti i da probaju sve naše specijalitete, a mi ih dočekujemo srdačno.